Pozdrav, ja sam inspektor Paul. U ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Mini Cooper iz 2016. godine. Vozilo ima nešto manje od 63.000 km. Od prvog vlasnika, inače vrlo očuvan, jedino od oštećenja imamo na stražnjem lijevom blatobranu, također evidentirano fotografijama. Od opreme imamo stražne parkirne senzore, prednja Vixenon svjetla, stražnja LED svjetla, panoramski krov, te aluminijske naplatke. Vozilo je od prvog vlasnika očuvano, od strane Neostara kontrolirano. Uređen za mjerenje debljine laka, čime je utvrđeno da je vozilo u prvom laku. Također od strane Neostara kontrolirano dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni nikakvi nedostaci. Unutrašnjost vozila vrlo očuvana. Od opreme imamo kožni volan s komandama, GPS navigacija, električno podesive retrovizore, naravno prednji podizači na stroju, USB priključak, modovi vožnje, te automatska dvozonska klima. Ovo vozilo možete potražiti na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete pravo na Neostarovo premium jamstvo u trajanju od 6 mjeseci s mogućnošću doplate za 12 mjeseci, te na vozilo ne plaćate prinos vlasništva. Također moguće je financiranje putem leasinga ili kredita, te imate 15 dana rok povrata vozila. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Lijep pozdrav!